moram vas pitati za još jednu vrlo bitnu osobu u tom periodu, Dado Prš. To je čovjek koji je donio nevjerojatnu energiju u hrvatsku reprezentaciju, koji nažalost da nije imao većih problema sa ozgledama, meni ona trenutke izgledao stvarno ono ko najbolji igrač svijeta. Dado je prije svega jedan veliki gospodin, on je predivna osoba, znači on je dečko nama toliko puno donio naš momčad u reprezentaciju, e, on je prije svega borac. E, on ti je imao te probleme sa koljenima, jednog i drugog koljeno. E, on kad je meni objasnio šta je on sve prošao operacije, šta je napravio, kako je e, morao je slomiti obadvi strane te kosti da okrenu na drugu, stavili su šipke, ovo ono ja gledam, ne mogu jednostavno vjerovati da je neko se vratio poslije toga i to na jedno i drugo koljeno. Kad sam ga prvi put vidio u reprezentaciju, na trening tamo u, čatežu, i gledam, vidim, vidim kako čovjek trči, ja kažem, šta je ovo čovječe? Nekako krive noge, jel? Ali kad je čovjek krenuo igra, svaki do sve radi kako, kako, treba raditi, to je, on je nogometni fenomen. E, predivan čovjek, obiteljski čovjek, on je nama puno, puno donio našu reprezentaciju, ne samo na terenu, nego i van terena. To je, to je dečko pravi čudo i on eto, Boga blagoslovi.